I dok HDZ vodi bitku za unutarstranačkim izborima, oporba se već naveliko sprema za najvažnije izbore, one parlamentarne. U svim kombinacijama jedno je sigurno, a to je potvrdio i član predsjedništva SDP-a Ivo Jelušić danas u našem programu, HSS je najsigurniji partner s kojim idu u predizbornu koaliciju. Nekoliko posljednjih tjedana za predsjednika HSS-a Krešu Beljaka nisu bili jednostavni. Zbog spornog tvita pobunio se dio stranke. Prije 8 dana u Samoboru pred prozorom su mu prosvjedovali branitelji, a mediji su se raspisali o nedavnom incidentu u Saboru kada je na HSS-ovog Željka Lenarta gotovo nasrnuo, a prije toga počastio uvredama Željko Glasnović. O tome i svim ostalim političkim aktualnostima razgovaramo sa predsjednikom HSS-a Krešom Beljakom. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama, hvala na pozivu emisiju i pozdrav gledatelju. Ovo smo nabacali neke teme, ali krenut ćemo zapravo sa sutrašnjim danom i sa inauguracijom koja izaziva dosta velike medijske pažnje. Naravno, svi će sutra biti usmjereni na ured na Pantovčaku. Vi ste se već vjerojatno i osvrnuli na samu činjenicu što je izabrani predsjednik Milanović odlučio promijeniti običaje, tradiciju. Imali smo prije vas ovdje i gospodina Miloševića iz HDZ-a koji kaže da mu je žao što gospodin Milanović nije ispoštovao tu tradiciju, dakle svečana prisega na Trgu Svetog Marka, jer kao mlada zemlja koja se tako lako odriče svoje tradicije, stalno lutamo, daje se nekako pravo da svaki neki budući predsjednik ili predsjednica mijenja običaje. Slažete li se s time ili ovo baš po mjeri Hrvatske? Ja podržavam gospodina Milanovića u ovome što je napravio, odnosno što je odlučio u vezi inauguracije u potpunosti, dakle 100%. Ne možemo govoriti o nikakvim tradicijama. Tradicije su pokušali hrvatski predsjednici do sada, neki, ne svi, nametati, izmišljati tradicije koje jednostavno nisu bile tradicije. Znači, kako nisu kad je svaki predsjednik do sad? Pa čak i gospodin Mesić koji je jedini imao dva mandata pa je mogao to mijenjati jer su se u međuvremenu promijenili ovlasti, mogu imati skromniju inauguraciju. Predsjednik Milanović je jasno rekao da će biti drukčiji predsjednik, da će biti normalan predsjednik, da neće raditi cirkus od funkcije predsjednika i to dokazuje, ja ga u potpunosti podržavam. Znam da su se mnogi vidjeli na inauguraciji, da su mnogi željeli biti dio tog spektakla, ali to ne bi trebao biti spektakl. Mi danas imamo na sreću, na moju veliku radost, predsjednika koji će doista funkciju predsjednika pretvoriti, i ovim činom to pokazuje, u jednu funkciju, u dužnost normalnog predsjednika sukladno njegovim ovlasti, predsjednika koji neće raditi cirkus od svoje funkcije i koji će biti predsjednik svih građana i koji će, što i ovime pokazuje, biti normalan predsjednik. Ja to podržavam u svakom slučaju. Što se tiče građana, argumenti ovih koji su smatrali da bi se možda nije trebalo pompozno i na veliko, ali ipak možda na nekom otvorenom prostoru gdje su i građani koji su ga izabrali, dakle izravno, to je jedna od funkcija rijetkih u Hrvatskoj gdje građani izravno biraju šefa države. Je, slažem se, da, ponavljam. Ne, to je na neki način bio do sada na zadnjoj inauguraciji, na kojoj sam čak i ja bio, iako nisam bio glasač. To je sve ličilo na sve, samo ne na jednu razinu koja bi trebala biti. Prije toga smo imali inauguraciju gospodina Josipovića, imali smo inauguraciju Stjepana Mesića. Gospodin Zoran Milanović je rekao da će biti drukčiji predsjednik, da će biti normalno predsjednik. To pokazuje već na prvom koraku. Ja mu duboko vjerujem i podržavam u onome što radi što se tiče ovoga. Vjerujem da će u buduće njegovi potezi biti takvi da će biti predsjednik u skladu sa svojim ovlastima i u skladu sa svojom dužnosti koju obnaša. Je li vas iznenadila odlazeća predsjednica sa činjenicom da je zatražila ured, dakle da ne misli odlaziti iz hrvatske politike, nego biti aktivna? Ne vraća se doduše u HDZ, ali imat će svoj ured i sve što pripada po zakonu bivšeg predsjednika. Iskreno nisam previše pratio, to me previše ne zanima, ali zapamtio sam da su se gospodinu Mesiću, da su se na gospodina Mesića digli svi iz HDZ-a da mu ukinu ured. Sad očito vrijede neka druga pravila, ali to je samo još jedan dokaz licemjerstva HDZ-a. Dobro, gospodinu Mesiću su ukinuli doživotni ured, znači da postoji ipak jedan period godina kada bivši predsjednik ili predsjednica u ovom slučaju mogu koristiti neke svoje poznanstva koje su sklapali, neke svoje veze da bi pomogli državi. Uh-huh. Nije to možda tako loše? Pa evo, sad će imati priliku gospođa Kitarović ostvariti obećanje od prije 5 godina i možda dobije ured u Visokoj.
Pa to je najizglednije, s obzirom na ove najave koje smo mogli čitati u medijima, ali vidjet ćemo što vlada će procijeniti s obzirom na svoje kapacitete. Pošto je to njezina vlada, uopće ne sumnjam da će napraviti sve što će tražiti. Što se tiče savjetnika budućih na Pantovčaku, imali smo tu također različite lomove. Dakle, nije baš tako jednostavno izabrati svoj savjetnički tim. Ono što smo mogli čuti od gospodina Milanovića, on će svakako biti manji. Na Pantovčak se vraća i gospodin Lozančić, dakle bivši šef tajnih službi, koji je onda nakon što je to tražila predsjednica aktualna još danas, Kolinda Grabar-Kitarović, da ode s tog mjesta. Ta tema se provlačila u kampanji. Gospodin Lozančić je bio i ravnatelj Državnog ureda za zaštitu i spašavanje. Onda ga je u svoj ured kao savjetnika primio i sadašnji ministar unutarnjih poslova. Dakle, gospodin Lozančić za mnoge je profesionalac, svi će to reći, svi vole s njim surađivati. Jedino predsjednica je imala neki problem. Vidimo da je SDP tražio da se zapravo to istraži, da se istraže i navodi koje je Kolinda Grabar-Kitarović imala u kampanji oko tog problema, dakle, zbog čega ga optuživala i izrekla kažem, prilično teške optužbe u nekoj državi, bi se oko toga stvorio nekako možda veća pozornost da takve odgovorne osobe u državi kažu nešto na račun osobe koja brine zapravo o nacionalnoj sigurnosti na neki način. Ja gospodina Lozančića osobno ne poznajem, niti sam nikad razgovarao s njim, niti sam bio u društvu s njim. Same činjenice koje ste rekli govore o tome da je riječ o izuzetnoj sposobnoj, kvalitetnoj i profesionalnoj osobi s kojim svi žele surađivati. Osim gospođe Kitarović, ali očito je ona imala neke druge razloge u koje ja ne bih ulazio jer ih ne znam. Mislim da je gospodin Milanović, koji jako dobro poznaje gospodina Lozančića, napravio dobar izbor. Dobar izbor zbog toga jer ga on poznaje. Radi se očito o osobi, ponavljam, ne mogu govoriti jer ga ne poznam, o osobi koja je visoko profesionalna, visoko kvalitetna i jedino što se nadam da će gospodin Lozančić i da će gospodin Milanović, da će predsjednik države, da se neće baviti prošlošću i da neće ići u bilo kakve osvetničke pohode. Kolinda Grabar-Kitarović je prošlost, povijest i treba ju ostaviti u ropotarnici povijesti. Dobro, znači ne slažete se sa kolegama iz SDP-a da bi se to trebalo ponovo istraživati, odnosno da DORH bi trebao ispitati okolnosti pod kojima je to je druga smijenje. Stvar. To je druga stvar ako je bilo kršenja, odnosno ako je bilo kaznenih djela. To je druga stvar, ali sad iću neke osvetničke pohode pod navodnicima. Ne govori se o osvetničkim pohodima. Dakle, imate predsjednicu države koja... To je druga stvar. Ako je bilo kaznenih djela, ja to ne znam naravno. Ako to neko zna, onda će vjerojatno institucije raditi svoj posao. Ne bi bilo dobro da se ide u čistu osvetu jao pobjeđenima. To ne bi bilo dobro, ali ukoliko su bilo u pitanju neka kaznena djela, ako je zbog toga došlo do smjene gospodina Lozančića, onda će, siguran sam, i Milanović i Lozančić napraviti sve da se to procesuira. Dobro, bit će zanimljivo naravno vidjeti i odnos između Pantovčaka i Banske dvora. Znamo koje su ovlasti predsjednika, da je i sukreator vanjske politike. Ovo što je bila jedna od inicijativa predsjednice, to je inicijativa Triju mora, čini se da novi predsjednik neće inzistirati na takvom nekakvom savezu, neće baš polagati previše računa i vidjeli smo njegove komentare na neki novac koji bi trebao biti pružen toj inicijativi. To je isto rekao da nije neki baš značajan novac. Okreće se više nekim drugim državama ovdje u susjedstvu neposrednom, dakle Sloveniji, Austriji. Mislite li da ta inicijativa Triju mora uopće bilo nešto gdje je Hrvatska mogla vidjeti svoje interese? Ne. Dakle, ja sam od početka, puno puta sam govorio, neki dan sam se osvrnuo s jednim podužnim postom oko te inicijative. Kao geograf po struci prije svega, kao čovjek koji zna puno i o povijesti, o geostrateškim odnosima kroz 20. stoljeća i kasnije, znam za teoriju čovjeka, odnosno britanskog geopolitičara koji se zvao Mackinder, koji je rekao da je jedina ugroza, da je najveća ugroza svjetskoj imperialističkoj dominaciji Velike Britanije, a kasnije Sjedinjenih Američkih Država, eventualni ekonomski, vojni ili bilo kakav savez Zapadne Europe, odnosno Francuske i Njemačke, sa Rusijom. Prvi i drugi svjetski rat su izbili upravo zbog toga kako bi se spriječila ta suradnja i kako imate jednu Poljsku koja je nestala kao država, koja je, dakle, bila podijeljena između velikih sila koju su izdali zapadni saveznici u Drugom svjetskom ratu.
imate Češku, Čehoslovačku, imate bivšu Jugoslaviju, odnosno države koje su nastale iz bivše Jugoslavije, koje predstavljaju u principu upravo ono što je Kolinda Grabar-Kitarović zagovarala, ne znam po čijem naputku, biti jasno mi je, ali ne mogu naravno tvrditi 100%, da se napravi... Pa po naputku onih koji vladaju svijetom i koji ne žele bilo kakav savez između Rusije s jedne strane i zapadne evropskih zemalja s druge strane. Treba napraviti taj takozvani sanitarni koridor koji ide od Baltika do Jadrana i do Crnog mora kako bi se spriječio budući savez bilo kakav vojni, ekonomski, politički, bilo kakav između Rusije i Europske unije i kako bi ne bi na taj način bila ugrožena svjetska dominacija Velike Britanije, odnosno danas Sjedinjenih Američkih Država. Mi, mala zemlja, Hrvatska, se nikako ne bi smjeli petljati u to. Nikako, na nijedan način. Nama su Amerikanci saveznici, ali to ne znači da bi trebali imati loše odnose sa Rusima. Dakle, mi smo već izgubili na toj inicijativi. Među rijetkima koja se susrela sa ruskim predsjednikom Putinom, dakle, nije da nije ostvarivala te neke kontakte. Njene poteze uopće ne bi komentirao. Dakle, sama inicijativa Triju mora je usmjerena protiv buduće bilo kakve suradnje zapadnoevropskih razvijenih zemalja, Njemačke i Francuske prije svega, a onda i ostalih, i Rusije. To je geostrateški plan svjetske dominacije Velike Britanije i kasnije Sjedinjenih Američkih Država. Oni da to imaju pravo, ali Hrvatska ima pravo u tome ne sudjelovati. Ja sam apsolutno protiv te inicijative. Niste mi samo odgovorili na pitanje očekivanja zapravo tog odnosa između Banskih dvora i Pantovčaka. Mislite li da će tu biti nekakvog obračuna, nekakvog trvenja? Mislim da neće. Zašto mislite da neće? Pa zašto bi bilo? Pa nije Zoran Milanović, nije Kolinda Grabar-Kitarović koja će raditi ono što je radila u početku mandata kad je on bio premijer. Sigurno nije to. On nije osvjetoljubiv čovjek. U ostalom, zadaća i dužnost i funkcija predsjednika Republike je da surađuje sa premijerom i on će to sigurno napraviti u hrvatskom interesu. Da odnos mora biti prijateljski, ne mora, ali da mora biti skladan, da moraju zajedno raditi u interesu Hrvatske. To Zoran Milanović jako dobro shvaća. Andrej Plenković ne shvaća, pa je govorio o nekoj tvrdoj kohabitaciji, ne znam što bi to trebalo biti. Dobro, postojite neki animozitet iz još ranijih dana između njih dvojice s obzirom... U politici nema animoziteta. Dakle, ne smije biti animoziteta kad se radi o državnom interesu. Mi se možemo svađati i prepucavati na lokalnoj razini, ali kad nastupamo prema van, kad gledamo hrvatski interes, tu ne smije biti nikakvog spora. I siguran sam, poznavajući predsjednika Republike Zorana Milanovića, da s njegove strane bilo kakve svađe, bilo kakva i načinja prema Plenkoviću ili budućem premijeru sigurnih neće biti. Vaš komentar, nezahvalno je naravno komentirati što se to događa u tuđem dvorištu, ali javnost na neki način je zainteresirana za ove izbore u HDZ-u, jer budući predsjednik vjerojatno će i biti kandidat za nekakvog premijera u nekim izborima. Kako vi gledate zapravo na ovaj sukob koji je počeo dosta oštro? Plenković, Kovač, kad biste morali izabrati, reći neko svoje mišljenje, što je bolje za Hrvatsku? Biću malo subjektivan, ajmo to tako reći, sebičan, da ne kažem pod navodnicima. Kada u HSS-u neki nebitni ogranak koji niti ne postoji izađe iz stranke ili iz... Dobro, postoje ili ne postoje? Ima ih koji su dobili medijski prostor, uopće ne postoje. Kada izađe iz stranke, da. Kako ne znate koji su ogranci aktivni? Pa ja znam, ali novinari ne znaju. Dakle, završi u nacionalnim medijima, a ljudi uopće nemaju organizaciju. Kad se to dogodi, onda budu naslovi u novinama ili, ne znam, na Hrvatskoj radioteleviziji, raskol u HSS-u, lom HSS-a, nestanak HSS-a. Sada, kad vidimo 10 puta gori, pod navodnicima, bratoubilački rat u HDZ-u, nema takvih naslova. Dakle, to govori o objektivnosti većeg dijela medija. Dobro, ali nije da mediji nisu pratili ovaj početak predkampanje. Da, ali ne na ovaj način. Ali ne na taj način. Niko ne govori o raskolu u HDZ-u. Ovo je klasičan raskol u HDZ-u. Pričali smo i našem programu, dakle, i analitičari misle da s obzirom kako je počela ta predkampanja, da je pitanje... Ovo je kraj HDZ-a kakvog poznajemo zadnjih 30 godina. Definitivno kraj. Dakle, neće tu biti milosti prema onima koji izgube. Neće, jednostavno neće. Pobjedili Plenković, cijela ova garnitura Kokovača, cijela desna garnitura će otići da li u novu stranku ili kako, nema mjesta za njih. Pobjedili oni, nema mjesta za Plenković i ovu cijelu drugu priču. Dakle, to je, sad gledamo početak raskola HDZ-a. Neće se iz toga izvući. Neće biti, dakle, nikakvog ujedinjavanja u HDZ-u nakon tih izbora, nakon ovakvih stvari. Ne samo nakon ovakvih stvari.
nego se radi o dvije potpuno različite koncepcije viđenja i HDZ-a i Hrvatske. Dakle, tu je interes. Dakle, HDZ je jednostavno pred slovom koji će se dogoditi na izbornoj skupštini kogod pobjedi i neće, sigurno kogod pobjedi, sigurno neće to biti pobjeda 70-30, nego će tu biti negdje otprilike u egalu. Meni je osobno to drago. Moje stajalište u HDZ-u kao klientelističkoj sekti je jasno, ja to puno puta govorim i da ne trošimo previše vremena i riječi na njih. Tko god pobjedi, tko god sutra bude kandidat za premijera, bit će samo kandidat. Premijer neće biti niti gospodin Kovač, niti gospodin Plenković nakon sljedećih parlamentarnih izbora. Ali bit će gospodin Bernardić. Ja se duboko nadam. Dakle, mislite da gospodin Bernardić je dovoljno kapacitiran za takvu funkciju? Ponovno su se zapravo, kako su se okolnosti promijenile, s obzirom da je gospodin Bernardić za sebe ima neke rezultate, pa sad možemo analizirati kako je do toga došlo. Dakle, na europskim izborima je izjednačen rezultat sa HDZ-om i sada predsjednički izbore koji je dobio ne toliko SDP zapravo, nego puno više Zoran Milanović kao osoba koja očito, kojeg ljudi vole ili ne vole. U ovom slučaju između izbora ove dvoje kandidata koji su ušli u drugi krug bila je jasno predviđenje za Zorana Milanovića. No vratimo se dakle na poziciju Davora Bernardića. Dakle, mislite da nikakvog problema nema da on obnaša premijersku funkciju? Pitali ste me da li on dobro kapacitira. Kandidat za premijera, da li on može biti dobar premijer? A kakve reference ima gospodin Plenković? Kakav je on kapacitet imao kada je postao premijer? Daleko manje nego gospodin Bernardić. Daleko manje. Nismo vidjeli ništa što je on napravio. Nije niš radio u životu. Bio je u Briselu, a bio je zaposlenik. A što je radio gospodin Bernardić? Pa i on je cijeli život. Gospodin Bernardić je cijelo vrijeme u političkim borbama i to vam je nekakvi posao. Znate, kada ste premijer, morate imati ipak i nekakvo iskustvo u političkim borbama. Morate nešto proći, ajmo to tako reći. Dobro, ne možete reći da gospodin Plenković nema iskustva u političkim borbama. On je bio jedini, nema nikakvog iskustva u političkim borbama. Pa to se vidi s ovim i u ovoj izbornoj kampanji. Apsolutno nikako. On je ultimativno tražio od tadašnjeg vodstva HDZ-a da bude jedini kandidat za predsjednika HDZ-a prije 4 godine, ako se sjećate. U suprotnom se ne bi kandidirao. Pa su onda gospodin Brkić i ostali obilazili potencijalne kandidate kojih je i tada bilo više i molili nemojte, dajte. Dobro, ali evo sada imaju više kandidata, daleko demokratični izbor nego je recimo u HSS-u, imate i dalje delegatski pristup. Pa dobro, vi ste bili isto jedini kandidat na izboru. A ovo je demokratski kad imate 250.000 članova za koje ne znate da li su na papiru tko je kontrolirao ili ne, to je demokratski. Da se razgovarate, ali ja govorim o principu, dakle da se otvori stranka članovima, dakle da svaki član HSS-a, SDP-a, HDZ-a... Ja se slažem i složit ću se s tim pristupom. U trenutku kad se promijeni zakon o političkim strankama i kad bude jasno tko je član koje stranke. Znate, kod mene, ja sam dakle našao, otkrio desetine ljudi koji su članovi HSS-a, a u isto vrijeme članovi i HNS-a, i SDP-a, i HDZ-a. Nema reda, nema registra. Dakle, to postoji naravno u HDZ-u. Dakle, tu nema reda. Kad se tu stvori red, kad će biti jasno, kao što je to jasno u nekim drugim zemljama, tko je član koje stranke, tko plaća redovito članarinu, da li može biti članarina 1 kunu, uopće nije sporno koliko je članarina. Vi ste napravili neku reviziju svog članstva. Jesmo, da. Imali smo u jednom trenutku 55.000 članova iz telefonskog imenika. Jesmo imali delegatski sustav na taj način. Sad nemamo delegatski sustav, nego imamo sustav gdje delegate na glavnu skupštinu, na izbornu skupštinu, biraju ljudi, općinske i gradske organizacije, sukladno njihovom rezultatu na izborima. Pa ukoliko imate dobar rezultat na izborima, onda imate više delegata. Ukoliko se šlepate, ukoliko ste privjesak na lokalnoj razini HDZ-a, SDP-a ili nekog drugog, onda nemate delegata. Dobro, vidimo da je zanimljiva ova borba u HDZ-u jer se vodi borba zapravo za nekako ideološko pozicioniranje. Nećemo sada to komentirati, nego i vi ste sami kao predsjednik HSS-a na neki način napravili novu pozicioniranje HSS-a. Jeste li u tome uspjeli? Nisam još do kraja, ali hoću. Zašto niste? Pa zato je to proces, razumijete. Vi to imate stranku koja je stara 115 godina, imate ljude koji misle da bi trebali nastaviti putem koji smo išli u zadnjih 20 godina. Taj put je bio strmoglavo prema dolje, sa 17 saborskih zastupnika na 10, sa 10 na 6, sa 6 na 1, sa 1 na 1. I onda postoje ljudi koji kaže mi bi trebali nastaviti u istom smjeru. A čujte, taj smjer vodi onda u propast. Zato promjena smjera. Agrarne, poljoprivredne stranke u Europi su, samo su dvije opcije. Dakle, ja gledam šire što se događa u Europi sa sličnim strankama. Te stranke su pod A ili nestale manjim dijelom ili su se transformirale u moderne zelene stranke. Ja želim da se HSS transformira u modernu zelenu stranku
koja jest ideološka poveznica na dosadašnji način funkcioniranja HSS-a, koja se brine za zdravu prehranu, za zaštitu okoliša, za zaštitu voda, za revitalizaciju hrvatskog sela, za poljoprivrednu proizvodnju zdrave hrane koja će onda podignuti standard onoga što jedemo, koji je sada na najnižoj razini. Pitanje je koliko to HSS komunicira. Dakle, čini mi se da toga nema nedovoljno u političkom prostoru. Ima, komuniciramo, samo je problem kad se dogodi neka moja nespretnost ili nečija tuđa nespretnost, onda je to medijima puno interesantnije nego kad ja govorim o zelenim politikama. Dakle, mi želimo, na dobrom smo putu, postati moderna zelena stranka lijevog centra i kao takva imati svoje stabilno biračko tijelo koje postoji, koje još to nije prepoznalo, surađivati sa zelenim aktivistima, sa ekološkim udrugama. Imamo puno toga napraviti u Hrvatskoj. Hrvatska je jako nesređena zemlja po tom pitanju. Postoji prostor, taj prostor želimo mi, neću reći zauzeti, nego želimo predstavljati ljude koje traže takve politike i siguran sam da ćemo u tome vrlo brzo uspjeti. Paralelno s ovim razgovarate i sa SDP-om. Na što biste pristali u tom nekom savezu? Dakle, puno se spekuliralo o tome. Možete li uopće računati na stvarno bogatu ponudu izdašnu prije nekoliko godina kada je nekakav draft tog sporazuma zapravo bio potpisan? Dakle, 6 mjesta da sada to spalo. Uopće me ne zanimaju ponude te vrste. Uopće, niti najmanje. Dakle, ukoliko ćemo razgovarati o tome, ja se uopće neću baviti politikom. Mene zanima ovo što sam govorio. Zanima me Hrvatska koja će kroz 5 ili 10 godina izgledati drukčije i da HSS kao zelena stranka da u tome svoj doprinos. Dobro, ali to me zanima. Programi. Zanima me da država počne funkcionirati, da se uvede red. Govore neki o bolnim rezovima. Ne trebaju nikakvi bolni rezovi. Hrvatskoj treba red. Na tome ćemo inzistirati i siguran sam, znam iz prve ruke, da se kolege iz SDP-a sa velikim dijelom toga slažu, da razmišljaju isto. Ali to će se morati pretočiti, i vi sami znate, nećemo se sada praviti naivni, da će to značiti u neki određeni broj mandata na tim listama. Dakle, što vam je SDP nudio, nuđena, što biste vi pristali? Nismo razgovarali na taj način. Ali pričat ćete. Ja vas pitam, da to, kad ta tema dođe na dnevni red, koji je neki vaš minimum ispod kojeg ne ide? Ja znam da je to svima zanimljivo. HSS je stranka koja u svakom trenutku može izaći i sama na izbore. I ne želimo razgovarati uopće na taj način. Ukoliko SDP, a želi, naravno, doći na vlast, onda to nije moguće da napravi sam. Treba imati saveznike. Nemaju bolje saveznike u ovom trenutku od HSS-a. Nemaju. Podsjetit ću vas što je napravio HNS zadnji puta. Podsjetit ću vas što je napravio... Ne cijene to u SDP-u, čuli smo to danas od gospodina Jelušića, koji kažu... Mi nismo potkupljivi, nas nije HDZ uspio kupiti. Ma što su nam nudili? Nudili su nam 10 puta više kad govorimo o nuđenju, o političkoj trgovini od SDP-a. Nismo pristali. Tako da nas ne zanima tko će nam što dati. Uostalom, može se sutra dogoditi da Miro Kovač ili Andrej Plenković ponude više od SDP-a. Pa šta ćemo mi pristati na to? Nema šanse da nam daju 10 puta više nego što nam nudi, ajmo reći, ulaznih mjesta SDP. Ja na to ne bih pristao, niti bih HSS pristao. Rekli ste koliko vam nude, znači nudi vam se nešto. Nemojte me navlačiti. Dakle, ne radi se o tome. Ja neću razgovarati na taj način. Ako ćemo razgovarati na trgovački način, pa ja sam siguran da će HDZ reći, evo, maknite Beljaka, daću vam 10 mandata. Mi više nismo takva stranka. Da, u jednom trenutku smo bili prije mene, davno prije mene na prodaju, danas više nismo. Nas zanimaju programi, zanima nas Hrvatska. I u skladu s time imamo partnera koji se zove SDP, koji to poštuje. Nećemo ucjenjivati njih, ali nećemo naravno pustiti niti da nas omalovažavaju. I neće nas omalovažavati jer razgovaram u ovom trenutku o programima. Tko najbolje može odraditi koji posao na državnoj razini, kad za to dođe vrijeme, moramo se pripremati na izbore. Siguran sam da ćemo dobiti povjerenje birača da vodimo državu, da vodimo povjerenje da brinemo o budućnosti Hrvatske. A ako ćemo sada razgovarati o raspodjeli mjesta, a ne o programima, o tome što treba napraviti, onda nećemo napraviti ništa. Pratit ćemo naravno i taj vaš dogovor i naravno sve ono što će se događati na jesen, ali vidimo da se to već sad zahuktalo ove teme. Hvala vam na današnjem gostovanju. Hvala vam na pozivu. Idemo na kraću stanku. Uskoro se ponovno vidimo sa našim temama sutrašnje inauguracije.